Gospodine Gotovac, dajte nam prvo objasnite zašto ste došli pred novinare sa bistom Josipom Brozom. Ne, nosim, uzeo sam svoje stvari. Ja nisam čovjek koji čeka da me netko zamoli da napustim prostoriju. Čuo sam kakav je ishod i ja mislim da je normalno otići, uzeti sve svoje stvari. Ključeve sam ostavio na petom katu. Jedan je Gotovac ostavio ključeve Amruševe, a jedan peto kata. I to je naprosto moj stil. Nećemo raditi više nikakvog problema. Jeste li razočarani time što ste iz cijele ove situacije, unatoč tome što je 18 vaših kolega iz gradskog odbora podržalo odluku, uz vas je bio i gospodin Petek, vi zapravo jedini izbačeni, jedina žrtva? Ni za jednom stvari mi nije žao. Ja sam radio onako kako sam mislio da je najbolje članova SDP-a u gradu Zagrebu i jedan dobar dio njih je to prepoznao. I kako bi se to želio? To je jedno sretno razdoblje mog života, 4,5 godine u stranci, sada 10 mjeseci na vodstvu u stranke, upoznao sam sjajne ljude, radio sam sa sjajnim ljudima. Sa sjajnim ljudima sam se veselio. Imao neke uspjehe, nadam se. Pokrenuli smo taj SDP. Razočaranje. Pa da bi nešto bilo razočaranje, to bi trebalo biti neočekivano. Ali većina stvari koje su se događale su stvari s kojima sam ja sa ljudima razmišljao i razgovarao s jednim dobrim dijelom ljudi iz predsjedništva. Jedan dobar dio ljudi znao o čemu je riječ, u čemu je nezadovoljstvo. I naravno, ja sam onaj čovjek koji kada ima stav, ja ga jasno komuniciram, kažem. Nemam nikakve dileme da bih pod istim uvjetima opet ponovio isto. Ponašao bih se čestito, otvoreno, iskreno, ne bih kalkulirao, ne bih se služio političkim smicalicama ili razno raznim lukavštinama. Možda je to zato što imam posao, siguran imam dobar i sretan brak, imam razmjerno dobre uvjete života i mnogo zadovoljstva za koje ću sad imati više vremena. Neistina i žao mi je što to moram reći. To, možda se drugačije kaže, to je laž. To nije točno. Prava istina glasi da sam ja komunicirao predsjedniku, gradonačelniku, da sada kad više nemamo sporazum, ne možemo više imati i konzumirati mjesto gradonačelnika. A sad, neke laži su subjektivne, neke su objektivne, neke samo izađu, ali ova je laž. Moje postupanje je bilo u cijelosti u skladu sa statutom. To je, mislim, i jasno iz činjenice da se očito ne pokreću postupci jer se ne želi raditi. Ova se vijest želi frejmati kao nešto gdje će Gotovac biti kriv, vjerovatno zato što je egoist, vjerovatno zato što, vidite, ucjenjuje. Čovjek koji raskida sporazum ucjenjuje, znači nisam onaj koji nešto traži da bi održao sporazum, nego ga zajedno sa još 17 ljudi raskida. Ne znam u čemu bi bila šteta, u tome što smo se ponašali sukladno statutu, jer ako nismo, što je onda sa svima ostalo? Ako nismo ponavljali, onda bi sve trebalo se funkcionirati, sad ne. Oni naravno znaju da ja nisam čovjek koji će se držati paragrafa i podnositi žalbu. Ja kada negdje nisam poželjen, ja ću se odmah. Kad negdje niste poželjeni, neko vas ponovo mora pozvati. Ja mislim da se iz društva ulazi kad vi želite, izlazi kad oni žele ili kad vi želite, ali vraćate se samo kada vas neko pozove. I to je naprosto nekakav moj životni kredo. Ako ima jako puno mjesta i profesionalnih gdje mogu svoju profesiju, ali ne samo nju, nego i ono što je nekako socijalno opredjeljenje, rad sa ugroženim. Uvijek sam predavao sindikatima, surađivao sa poslodavcima. Sjajno je zapravo, sjajna mi prostičarska za to. Nažalost, učinjen će ga sjajnim krizom. Biće sigurno puno posla za ono koji se bave radom i socijalnim pravom i neće mi sigurno biti dosadno. Neka druga stranka, socijaldemokrati? Ja nisam osoba koja mijenja opredjeljenja. Kada vas negdje ne žele, ne tražite neko novo društvo koje će vam biti bolje samo zato što su i oni prošli isti put. Meni su svi ljudi dobri,
sa ljudima popijete kavu, ali opredeljenje ne mijenjate preko noći. Opredeljenje su, mislim, jasne. Da sam želio biti u socijaldemokratima, pretpostavljam da bih mijenio. A ovako, zar vam ja izgledam kod nekog ko je tužan ili neko ko je izgubio? Znači, to je to od politike za sad? Pa, zašto bih? Zašto bih sudjelovao u nečem gdje, kažu, nije baš ni dobro išlo i prouzročio sam štetu. Onda ću sanirati, pustiti da se šteta sanira i da se bavim drugim stvarima gdje ću malo manje štetu. I gdje neću nikoga ucijenivati.